Vjerovali ili ne, poštovani gledalci, Bosna i Hercegovina je na 99. mjestu najsretnijih nacija. Pokazuje to istraživanje Američkog univerziteta Kolumbija provedeno u 156 zemalja koji je predstavljen u Ujedinjenim narodima. Najsretniji ljudi žive u Danskoj. Što ne bismo bili sretni? Od ovih ljudi što ih znam, većina je sretna, tako da mislim da nema toliko problema ljudi danas, koliko se žale. Pa ne znam, zbog situacije u državi vjerujem da i nisu toliko sretni. Ima dosta ljudi koji nisu sretni. Da se malo uredi, država možda bi bilo bolje. Naravno da smo sretni kad imamo puno ovako lijepi dječice koja su sretna i zadovoljna. 99. mjesto od 156 zemalja nije tako loša pozicija, smatraju stručnjaci. S obzirom da je lista napravljena na osnovu socijalnih i ekonomskih istraživanja, osnovni kriteriji su zdravstveno stanje, osjećaj slobode, stabilna porodica, povjerenje u vlasti i odsustvo korupcije, onda ovi rezultati malo i začuđuju. To je neka sretna, možda donekle sredina, nešto malo jača, jeli, dole. Ali u svakom slučaju govori nešto da se desilo nešto u Bosni i Hercegovini što je eto, na međunarodnom istraživanju ocjenjeno kao pozitivno. Ja to smatram da je to pozitivno. Ono što je istraživanje pokazalo je da mnogo novca ne znači sreću, što se vidi na primjeru Sjedinjenih Američkih Država koji su na 11. mjestu. Manje i uređenije zemlje prednjače po kvalitetu življenja. Nakon Danaca najsretniji su Finci, Norvežani, Holanđani, Kanađani, Švicarci, Šveđani, a zatim Novozelanđani, Australci i Irci. Ja vjerujem ako mladi ljudi krenu da vide da mi stvarno možemo biti i Danska, i Norveška, i Švedska, i Švajcarska, ako to stvarno poželimo da to uradimo i da radimo. Naši zapadni susjedi Hrvati prema izvještaju mnogo su sretniji od nas, dok su Srbijanci manje sretni.